Miš lavljeg srca. U pustinji suhoj, prašnoj, gdje pjesak blista poput zlata, stara moćna uzdiže se stijena, ravna vrha, visoka 3 kata. A kućica što stoji sitna, baš pod moćnom stijenom tom, jednog tihog, krotkog, blagog, smeđeg mišića je dom. Miš je bio tako malen, tako neugledno sitan, da nikome na ovom svijetu nije bio ni najmanje bitan. Na njega bi često sjeli, na rep bi mu stali, a na igru i druženje nikada ga nisu zvali. Da, život zbilja nije lak kad si tako mali. Za to vrijeme na vrh stijene vlada posve drugačiji svijet. Lav tu lavlji život živi, ništa mu ne fali, sve je za 5. To stvorenje krupno, oštrozubo, pred svima se hvali koliko je važno, a najviše se ponosi time što rikati znade snažno. Cijelog je čopora vođa, uvijek glasan, nikad tih. Neprestano dokazuje da najjači je od svih. Da, sve su zvijeri zavidjele životinjskom kralju tom. Kad bih barem, misli mišić, bio više kao on. Potom jedne mračne noći u mišjem mini krevetiću zamisao na sine tom malom krotkom biću. Iz postelje skoči i viče: sada jasna mi je slika. Ono što mi treba reče, glasna je i snažna rika. Mislim, zašto ne bi ovaj miš što cijuće tiše od običnog daha bio malo više grrrr, a ne tih i prepun straha. Znam, još bih uvijek bio miš, sitan kao makovo zrno, no prijatelji bih stekao nove, pa ne bi sve bilo ovako crno. Tako je, pomisli miš, samo još moram doznati kako. Želim naučiti odmah i sad kako se riče gromko i jako. Ipak, nije sve tako lako. Samo mu jedna zvijer može to pokazati, i to ona koja bi ga usput s lakoćom mogla i smazati. No kucnuo je čas kad treba biti jak. Došlo je vrijeme za odlučan korak. Jer vječnost suviše dugo traje da bi vam život ostao gorak. Stoga miš sakupi hrabrost svu i junački prijeđe s riječi na djelo. Zaputi se ravno prema vrhu u nadi da lavu neće postati jelo. Još nikada do sada skovao nije strašniji plan. No želiš li promijeniti vlastiti život, prvo se moraš promijeniti sam. Penjući se sve više i više, malen i tih poput sjene, prilazio sve je bliže i bliže lavu koji drijema na vrh stijene. A zatim se na samome kraju, usprkos strahu što ga koči, odjednom s lavom našao oči u oči. Molim te za oprost. Probudi se, lave, stigao ti je gost. Ciju, samo bih želio pitati, možeš li me, Ciju, naučiti glasno rikati? Nad savanu tajac se nadnese, zvijer se iz sna prene i grivu protrese. Vrijeme kao da je stalo, no lav umjesto da rikne, usta širom otvori i uplašeno krikne. Lav u strahu drhti, šapom oči skriva. Povlači se plaho, diže mu se griva. Molim milost, tužno cvili, zatim se utiša. Ljudi moji, kakvo čudo, lav se boji miša. Ništa se ti ne brini, miš mu reče. Odsad prijatelji ćemo biti. Živjet ćemo tu na stijeni i dobro se zabaviti. Čaroban to biješe dan, mišu jako bitan. Uopće se više nije osjećao sitan.
hrabro rekavši što želi, pronašao svoj je glas. Zato ne treba mu rika, ani krupan stas. Od tog dana ta se dvojica vesele, obojici je stijena draža od kada je dijele. Miš, premda još sitan, u glavi malen nije, a lav riče kao prije, ali samo kad se smije. I sada na kraju obojica dobro znaju. Bio velik kao div ili malen kao mrav, svima se u srcu skriva jedan miš i jedan lav.